Dakle, dobar dan svima. Danas se nalazimo u Kopilici, na jednom predjelu grada na kojem vi novinari kad ste došli ovdje vidjeli ste koliko je to u biti nedostupno za građane. I danas obilježavamo početak rada na programu natječaja za gradski projekt Kopilica koji je veličine oko 100 hektara, to je otprilike pola Marjana. I osnovna ideja je da ovaj dio grada ponovo integriramo u cijeli grad, da to postane jedan novi kvart, jedan moderni kvart u kojem ćemo implementirati sve moderne metode urbanizma i arhitekture. Naročito je jedan novi europski koncept koji se zove New European Bauhaus, koji zaista predstavlja najmoderniji koncept urbanizma u Europi, a možda i u cijelom svijetu. Ideja je da ovo postane dakle, novi kvart grada Splita u kojem će biti kombinacija javnih sadržaja, parka i zaštite prirode na mjestima na kojima je to potrebno, novi moderni dio koji će kombinirati i stanovanje i modernu industriju i tamo će biti ostali elementi, o svemu tome će vam više reći gospodin Vojković. Nakon što dobijemo od građana određeni odziv ili mišljenja o ovim našim planiranim aktivnostima na području gradskog projekta Kopilice, primijenit ćemo istu metodologiju razvoja projekta kao i za istočnu obalu. Dakle, stručne službe grada će pripremiti smjernice izrađivaču programa natječaja. Izrađivač programa naravno biti će stručna osoba koju ćemo izabrati u suradnji sa DAS-om koji će također na razvoju ovog projekta biti partner grada u provedbi svih stručnih radnji.